Danas ponovo adresirati temu koja je obilježila, ja bih rekao, zadnjih godinu dana, ponajprije i nekoliko mjeseci prije ljetne stanke o radu Gradske skupštine, temu roditelja njegovitelja, odnosno izmjenu same mjere. Danas rasprava u kojem smo pozvali sve one koji su bili savjetnici Visokom upravnom sudu izdati ove odluke. Poznali smo odgovarajuće udruge roditelja odgajatelja, pozvali smo i sve skupštinske klubove. Odazvali su se klubovi Možemo i SDP-a i zapravo radimo naš posao koji je ključan za rad onih koji djeluju u javnom prostoru. Slušamo zainteresiranu javnost, ovdje predstavnike udruga roditelja odgojitelja. Naše je da slušamo, saslušamo i pokušamo na neki način udovoljiti onome što su njihova očekivanja, ali što je zapravo ono što je gradska ili društvena stvarnost u Hrvatskoj. Stvarnost opterećena velikim troškovima, inflacijom, rastom cijena i onda posljedično onime što opterećuje gradski proračun i čini ovu mjeru u onoj svojoj izdašnosti koja je postojala prije ciljane izmjene, bila zapravo danas neodrživa. Ono što zapravo smo zaključili je da su korisnici, kao što su nas i danas, kao što su i danas argumentirali, i dalje zapravo stoje nekako na svojim pozicijama koje iznose u javnosti već gotovo cijelu godinu. Ono što smo mi uzeli u obzir je u svakom slučaju prilog pravobraniteljice za ravnopravnost spolova, isto tako i odluku Visokog upravnog suda, te smo u ovoj novoj odluci odlučili smo zapravo na neki način prihvatiti to načelo razmjernosti i zapravo ga u većoj mjeri ispoštovati i povećati tu i postupnost u smanjivanju iznosa i smanjivanju dobi djeteta koje izlazi iz mjere. Mislim da smo samim time zapravo ispoštovali odluku Upravnog suda, a onaj još dodatni moment koji je Upravni sud isto tako naveo u odluci kao nekakvu preporuku, da je, kako bismo ispoštovali to načelo razmjernosti, potrebno i osmisliti i implementirati određene kompenzacijske mjere, te smo trenutno, kao što smo i najavili, kao što je najavljeno u obrazloženju, u procesu izrade kompenzacijskih mjera, i to primarno, dakle, na području zapošljavanja i tržišta rada, dakle, naš je plan iskoristiti i postojeće potpore malih vrijednosti koje imamo u gradu Zagrebu, te obrazovne programe i te na taj način u tom segmentu, dakle, potpora za zapošljavanje osmisliti, odnosno i sljedeći tjedan prezentirati dodatne kompenzacijske mjere. Osim toga, ja bih samo još jednom naglasila da ono što smatramo kao i ključnu kompenzacijsku mjeru je povećanje dostupnosti sustava ranog i predškolskog odgoja i obrazovanja, te smo u tom smjeru i posljednjih godinu dana, a u svakom slučaju i u budućnosti planiramo napraviti, dakle, velike napore kako bi se povećao broj dječjih vrtića u gradu Zagrebu. Dakle, planiramo i dalje investirati. Prijavili smo 21 projekt na NPO i dakle, planiramo u svakom slučaju u ovom mandatu proširiti mrežu dječjih vrtića u gradu Zagrebu. Hrvatska udruga roditelja odgojitelja, Ana Marija Berbić-Placko, predsjednica. U svakom slučaju zahvaljujemo SDP-u i pozivu na ovu raspravu. Ono što ćemo reći, ta rasprava stigla je dosta kasno. Kažu da nikad nije kasno, u ovom slučaju smatramo da je kasno zbog toga što je trebalo to biti odrađeno mjesecima prije, a s druge strane kasno u odnosu na ovaj prijedlog odluke koji je sada već na dnevnom redu sjednice Skupštine za 8.9. Zadovoljni smo što smo dobili priliku direktno reći što i kako imamo, kako mišljenje i stavove imamo općenito za ovu situaciju do sada, znači od prosinca prošle godine, pa vezano uz prijedlog, a između toga i vezano uz sudsku odluku koja je išla u korist korisnicima mjere roditelj-odgojitelj.
Od ove rasprave očekivali smo iznošenje stavova i prijedloga kako mjeru doraditi. Ako ovaj prijedlog odluke ostane na dnevnom redu, od toga neće biti ništa. Ako odluka bude izglasana, mi smo spremni ići na sud, mi smo spremni ići do zadnje instance suda. Da, u svakom slučaju mi tražimo, to smo danas i rekli, tražimo, s obzirom da je već odluka na dnevnom redu, povlačenje ili u krajnjem slučaju da koalicijski partner SDP ne diže ruku za ovakav prijedlog izmjene odluke. Na taj način otvara se prostor za kvalitetan razgovor, za analize, za suradnju sa stručnjacima i da se nađe prikladno rješenje. Vezano uz novi prijedlog odluke, koji je sada već na dnevnom redu, mi smo se uključili u javno savjetovanje i vezali smo se uz sudsku presudu. Prigovaramo nepostojanje iti jedne kompenzacijske mjere i pregrubi pristup. Pregrubi pristup znači da svaki korisnik, u ovom trenutku imamo 5600 korisnika, snosi, znači cijela ta skupina snosi teret ove izmjene. I to nije u načelu razmjernosti. Kompenzacijske mjere nisu do današnjeg dana dostupne, tako da je teško i govoriti bi li one bile adekvatne, ako uopće i postoje adekvatne mjere zamjenske.